mislim da ova knjiga pokazuje ono što Željko Bebek je. Veliki roker i veliki emotivac. Znači, knjiga je puna emocija. Čak su i ljudi koji zapravo ne slušaju Bijelo dugme, evo tu jedna kolegica Slovenija Matea, koja mi je rekla da je knjiga jako emotivna. Pa se nadam da ćete i vi doživjeti te nekakve emotivne trenutke i da ćete doznati ono nešto što u Željku Bebeku do sad niste znali, jer nam je cilj bio da u knjigu stavimo što više sadržaja koji je nepoznat, a da onaj sadržaj koji svi znamo, sve te nekakve anegdote koji su se 100 puta prepričali, da to ipak izbjegnemo u ovoj knjizi, onda knjiga ne bi bila, onda bi knjiga bila prepričavanje onoga što svi znamo. Tako da je knjiga puno toga nepoznatoga, to je nepoznat teren i za mnogi koji poznaju Bijelo dugme, i evo ja toplo preporučam da je pročitate i da nakon svega da postavite koje pitanje Željku, meni, Želimiru, ako treba, prije svega fosirajte Željka, ovo vam je jedinstvena prilika. Lijepo vidjeti vas ovako u velikom dobrom broju i ne bih rekao čovjek da toliko ima zaljubljenika u popularnu glazbu na ovim prostorima. Ovdje je krivac za knjigu, a svi mi koji smo znali o Željku puno toga smo pomagali na neki način da knjiga dobije svoj izgled. Karijera kao što je Željkova zaslužuje ne samo knjigu autobiografije, nego ohoho toga. Naime, to je 50-ta godina uspješnog života. Ja sam imao sreću da sam Željka upoznao negdje na samom početku njegove karijere. Vidjeli smo se i pozdravili još dok je bila grupa Jutro, pa smo se na Buu festivalu, pa smo se onda sretali jako, jako rano u početcima Bijelog dugmeta i imao sam sreću da organiziram drugi koncert u njihovoj karijeri u Vinkovcima. Sjećam se kao danas, Vinkovačko kino, zvao se Crvena zvijezda, i nedeljni koncert u 12 sati, ja sam ulaznice, nekih 600 ulaznica, prodao 10 dana ranije. A Bijelo dugme imalo samo jednu pjesmu u eteru koju je Željko pjevao, nazvala se Topo. I to je fenomen koji, čitajući ovu knjigu, će svatko otkrivati na neki svoj način. Fenomen kako je jedan poseban čovjek, jedan zaljubljenik u tada neku drugačiju glazbu koja nije postojala na ovim prostorima, donosio svima nama tekstove različitih autora, glazbu različitih autora do današnjeg dana uspješno. U Željka treba spomenuti da u svih tih godina nije uvijek sve blistalo, ali je važno što je sada danas blista. Znači danas blista njegov privatni život, njegova karijera, njegove pjesme i danas je on etablirani broj jedan, gospodin glas. Sa Željkom sam imao sreće susretati se u nekim različitim situacijama, a najčešće je to bilo u studiju. Znači jedan veliki, veliki period doba kada je Zrinko Tutić i Đorđe Noguć vodili Željkovu karijeru diskografsku. Sve je to rađeno kod mene u Rokoko studiju i vjerujte, to su poznanstva, prijateljstva, emocije za cijeli život. Znači nastajanje pjesama, formiranje pjesama da postanu onakve kako ih vi čujete je jedan dugi emotivni proces. I na kraju uvijek dolazi taj ukras, Željkov glas. Pjesme su različitih tipova, različitih brzina, različitih stilova, ali uvijek su protkane jednom njegovom niti koja je sigurno usporediva sa svim velikim pjevačima svijeta. Znači mi tek sada postajemo svjesni da ovih 50 godina među nama živi pjevač koji bi isto bio popularan bilo gdje na svijetu i bio bi broj jedan. To je naš Željko. Dobro, Željko, li tebe ide iznenadilo kad si prvi put čitao knjigu koju si u svojoj autobiografiji? Dobro večer svima i dobar dan. Prvo da se zahvalim svima koji su došli tu večeras, da im ispričam nešto što svakako mogu pročitati.
pa neću u detalje ulaziti jer ću vas ostaviti da vas malo to zanima, da intrigira. Ali u svakom slučaju, prvo ću se zahvaliti Robertu Bugaru koji mi je jako pomogao u tome da kada sam se odlučio da prihvatim ponudu Večernjeg lista da se napiše autobiografija, onda mi je jako pomogao u tome da se svega prisjetim, da se otvorim, da prevagne ono što ljudi žele saznati, bez obzira što puno tih stvari u svom privatnom životu, svaki od nas, svaki čovjek, živi sakrito neku svoju malu škrinjicu koju ne smije niko gledati. Toga je malo, naravno da ima i u ovoj knjizi nešto što je preskočeno, pa ćemo to vjerojatno u nekom nastavku, ako dugo poživimo. Također ispričati, ali ono što sam od svog rođenja, od 45. godine u prosincu, mjesecu kad sam se rodio, pa proživljavao kroz sva vremena koja da danas broje 77 godina. Je stvarno dobra osnova da svakom kažem, evo, ja sam dio vas i dio i one starije generacije koja je imala tu nesreću da živi u groznim vremenima od 45. nadalje. I prije toga je bilo grozno, ali od 45. pa nadalje do 70. godina bilo je teško i ja sam zaista otvorio srce i rekao svima, ovaj nasmijani bebek, raspijani bebek koji znate 50 godina nije uvijek bio to. Bilo je dosta teško, to sam priznao i dalje ne bi o tome pričao, ima ti detalje u knjizi, ali ono što bi me povelo da pročitam ovu knjigu, to je on je nekoliko priča koje uvijek pripadaju samo ljudima koji se bave ovom vrstom života. Glazba je moj život, znači da kroz glazbu zapravo živim umjesto vas, za vas. Život kakav teško možete sebi prepisati, a ja sam ga dobro proveo ili podnio. To da sam ga dobro proveo govori i moj današnji osmijeh, a ono da sam ga podnio govore prve stranice knjige. Kada sam pristao na ponudu Večernjeg lista, Dažana, našeg prijatelja, da pričam o sebi, moram reći da je to bio jedan od velikog broja pitanja koje sam imao već dugi niz godina. Bilo puno ljudi koji se bave pisanjem, bave se istraživanjem, izučavanjem ličnosti, recimo i ličnosti koje su nešto dale u vremenu u kojem živimo. Ali nisam smatrao da treba ništa pričati sve do onog dana dok ne shvatim da je vrijeme da to ja kažem, a ne da umjesto mene kad odem pričaju drugi. Zato sam pristao na tu ideju i hvala Bubalu što mi je jako pomoglo u tome da se potpuno otvorim. I da kažem, evo, sretan sam što u mojoj karijeri, osim svih živih nastupa diljem svijeta, osim svih pjesama koje sam otpjevao, u saradnje sa ljudima koje sam upoznao, diskografije koju sam ostvario, koja je zaista zavidna, osim svega toga, moram reći da lijepo je to kada u svom životu dobiješ priliku da nekoga zanimaš i da pokušaš opravdati taj interes, to zanimanje ljudi. Ne mislim da sam preveliki, da sam nešto posebno, već je od svojih kolega koji su radili isto što ja u životu radim, ali sigurno da je bilo dobra prilika da se proživi nešto što želim reći, mnogi neće proživljavati, zato što nisu na mom putu. Ali evo, ja još nisam stao i nadam se da ću u naredno vrijeme uz pomoć svojih prijatelja, svoje diskografske kuće, Hrvatski Rekords, imam priliku da otpijam još puno pjesama koje čak još nisu ni napisane. Tek ih čekam, tek trebaju doći.
Knjiga u Inat svima je već oko dva mjeseca, tri mjeseca na tržištu. Predstavljena je u srpnju u Croatia Recordsu. Ovo je drugo predstavljanje, znači, ove knjige. S obzirom da se knjiga već čita, da se pročitala, a s obzirom da to je jedno vrlo zanimljivo razdoblje koje se provelo pogotovo s bijelim dugmetom tih 10 godina, i s obzirom na sve te nekakve sukove unutar benda i nekakve peripetije, svega tu ima zapravo, je li se neko od bivših članova benda javio nakon svega? I kakve su općenito reakcije ono što dolazi do tebe? Jel se javio Bregović, Režić, jer ti jednom trenutku govoriš pravi izdajnik je Režić, jer mi je večer prije obećao da će glasat za mene. Pa, zanimljiva je storija u Bijelom dugmetu, bez obzira što je zapravo uživo postala 10 godina, ono koliko sam ja tamo bio, 74. do olimpijske, 84. godine. Moram reći da je Bijelo dugme band, kao i svi bendovi na svijetu, su imali svoje uspone padle, da smo imali vrijeme odličnih odnosa, vrijeme loših odnosa, vrijeme velikih svađa. Na kraju dugme se zaustavilo, što se mene tiče, zaustavilo 84. godine na takav način da smo se morali razići. I kad me danas pitaju dobro šta se dešava od tog dana na ovom, jer se bar nešto popravilo, onda sam rekao, ko zna šta bi bilo da se stvari mogle popraviti. A su bile toliko iskrivljene, toliko loše da se nisu nikad mogle popraviti. I ja sam odlučio davne 84. godine da ću krenuti nekim novim putem i pokušati u životu stvoriti neku novu karijeru, nekog novog bebeka koji će biti onoliko isti koliko glasom i dušom može biti kao što je bio u vrijeme bio odgovoran. A kad je vrijeme prošlo ili prolazilo do 2005. godine, bilo je sigurno da se nikad nećemo naći, onda je 2005. godine došao dobar razlog. Zna se uvijek koji je najbolji razlog da se ide na pozornicu. Dobra pjesma i dobar honorar. Ali nakon 2005. evo, pokazalo se da se čeka možda neka 50. obljetnica ili, kako je Goran rekao, dožive 100. da je bez veze možda 100. obljetnica. Da ćemo se možda nekad popet na pozornicu zajedno, ali za to više nema razloga jer smo sve vrijeme koje postojimo paralelno, Goran i ja, zato radili svaki svoju stvar dobro, uspješno. On je uspješan čovjek na jedan način, ja na drugi, i to me čini sretnim i zadovoljnim, i zato nemam nikad nekakav poseban loš ukus u ustima zbog toga što pričam o svojim bivšim suradnicima. Je, mogli smo možda bolje napraviti i za sebe bolje rješenje da smo našli neku zajedničku riječ, ali nismo, i to je napravilo priliku da ja provedem svoj život na svom osobnom putu. I stoga uvijek im kažem hvala što smo se razišli. Izdao si dosta albuma kroz karijeru i sad jedna je stvar imati ploču rukama koju si otpjevao, a drugu stvar knjigu. Koja je razloga? Nekako mi se čini da ti je lepa cijela ta priča oko knjige i da si sretan. U svakom slučaju užitak je veliki. Od prvog dana kada sam ugledao jedan proizvod koji je nosio moje ime. To je bio nosač zvuka, to je bila pjesma kad bi bio Bijelo dugme i to. Bio sam najsretniji na svijetu i da mi je neko rekao ovo će biti veliki hit, ali uvjet je da to ostaviš na zid i da se više time ne baviš, vjerovatno bi pristao. No, vrijeme je donijelo puno više uspjeha, puno više zadovoljstva, puno lijepih pjesama, poneki baš i nisu bile, ali te ni ljudi ne pamte, pa ni ja. Ali kad to uporedim sa ovom prilikom koja mi se desila, koju sam evo ulovio, ili kako danas u marketingu kažu, zgrabio. Zgrabio sam priliku i ostvario to da imam autobiografiju koja je meni samom možda još najviše trebala i najviše vrijedi, zato što ko zna, možda me čeka period demencije, pa ću se u knjizi podsjećati šta sam sve radio.
prije nego što si ti napisao knjigu, ja sam odradio jednu emisiju posvećenu Bijelom dugmetu i moram zahvaliti Željku Bebeku, to je bilo 2004. godine. Bila je to radijska emisija, on mi se odazvao, radili smo intervju ne znam koliko sat i nešto vremena i mislio sam da se Bijelo dugme više nikada neće pojaviti pred publikom i gled čuda, posle te emisije, nakon pola godine, Bijelo dugme se okupi opet. Počeo sam vjerovati da imam neke super moći da okupljam bendove, ali koji god naredi nisam probao okupiti, nisam uspio. Međutim, htio bih pitati Željka, pošto već dugo godina želim zapravo sresti ga negdje, imao sam priliku sresti ga, ali nisam imao priliku pitati ga, naime, gledao sam neki dokumentarac, ako se ne varam, posvećen jedli ribljoj čorbi ili tako nešto, i Bora Đorđević između ostaloga priča da je tamo negdje 80. godina došao u Sarajevo i ušao, mislim, u kafić estrade. I tada su, kaže, svi muzičari koji su inače, ono, Željko Bebek je idol, legenda, svi su sjedili na jednoj strani, ono, po nekakvim svojim kružicima, Željko za šankom sam. Kao da ga apsolutno niko ne primjećuje, jer Bože moj, nije više u Bijelom dugme. I kaže Bora, doslovno, sad ja pokušavam citirati, kaže, legendom, doslovno, kaže, šta je ovo, pa kaže Željko, tako ti je to u Sarajevu, pa šta je, šta radi, evo kaže, pokušavam sastaviti neki album, i kaže Đorđević, doslovno, kaže, legendo, za tebe imam dvije pjesme, sad je Đorđević rekao da je to kao poklonio, jedna je bila, sinoć sam pola kafane popio, druge se ne sjećam. Ali onako zvučalo prilično... Zato što je popio pola kafane. Da, pola kafane. Ali zvučalo prilično antologijski, ono što se kaže legendarno, međutim Bora kao Bora, ne možeš mu baš sve vjerovati. I rekao sam, ok, kad budem imao priliku, pitat ću Željka je li to istina, je li tako došlo do te suradnje, koja je zapravo bila vrlo uspješna jer je u pitanju bio veliki hit. Hvala Borise. Puno sa toga je točno, samo nije 80-a, nego 84-a godina. Desilo se baš kao što si ispričao i to što je Bora govorio, to je bilo baš tako. Sisto nije o mene pitao ništa, nego sam ja njega pitao, Bora, imaš li kakvu pjesmu za mene? Upravo mi je Zrinko pravio zajedno sa Đorđem Okovićem, Nikšom, kod mu dragog Željka u studiju oko to. Pravili su moje samostalni album od kojeg sam ja nekako očekivao puno. Jel? I onda mi rekao, sad ću ja tebi dati, ima nešto Boro u svojoj radioni, izdobio je neki mali notes i rekao, Korbar, daj jednu ruku, daj tu salvetu, Bebek, piši. Izdiktirao mi je iz tog svoga rukovnika pjesmu Sinoć sam pola kafane popio i rekao, ovo ti od mene. Onda sam čuo u toj kafani, tom poznatom okupljalištu glazbenika i oni koji vole glazbenike. Čuo sam da su se nekako radovali tome što kroz napuštanje Bijelog dugmeta zapravo ne ostvariš ni jedan svoj financijski cilj za 10 godina. To je zapravo pobjedio svi od njih jer sam im pokazao da sam sve vrijeme tada i da u buduće uvijek volio glazbu. Ja postavljam jedno pitanje, 10 godina ranije, 74. godine, možda ću se malo pohvaliti kako sam prepoznao Bijelo dugme. Ako se sjećate koncerta u Lisinskom ili Bijeli na drugom mjestu, bilo 74. jugoslavenska pop jazz selekcija, Dado Topić, Janez Bončina, Boček ekipa, Babogredić je sve znao osobno, oni su svirali, a vi ste bili predgrupa, imali ste Selmu, da sam pekar, ali nemoj sad sjetiti, bilo ste 4 singla. I sad od komene, one ljudi pitaju, materno da li, ko su ovi sad? A ja kako sad dolazio iz Zagreba, slušao sam radio u Sarajevu vaše pjesme i ja njima kaže, vidit ćete za dvije godine napunit će leden u Kamenšićevo. Jer sad koliko je prošlo godina do Hajduške česme? Od 74. do recimo ja na koje godine bi otvijek. Kako je to bilo naglo, jer ljudi u Zagrebu 74. nisu znali, nisu slišali ni Selmu, ni, ne znam, da, koje su joj bile. Bilo se 3 ili 4 singla. I onda sam ja se čuju, vidim i zvuk, i to dobro sviraju, čovjek ima glas za Ameriku.
sad ovi pitaju koji su došli na taj koncert, gdje su i on neke luzere, jel? To su došli na koncert Jugoslavijskih pokrajinskih selekcija sa Rada Topćan i Janez Dokončeno. I sad ti pitaju, ko su sad ovi? Veli, ja, vidit ćete, za par godina ćemo napuniti ledu. Tako je bilo. I kad ste onda nastupili u ledenoj dvorani, onaj, znam da ste pravili zbog akustike, su te pravile one velike plahte, jer je bila previsoka, tada se vi tražili da se postaje neke plahte razlasa, a tu je najpravljeno. Otvorit ćemo natječaj za najduže pitanje. Hvala ti prije svega za to podsjećanje. Ja sam ovdje nekako gost i osjećam da tvoje prisjećanje i tvoje pitanje nekako meni povlađuju. Istina je da smo mi na samom početku karijere nastupali kao predgrupe. Kao predgrupa velikim formacijama koje su u to vrijeme bili sjajni glazbenici, pjevači. Pa evo, rekao bi da, Janez Bočina, Dada Topić i ta jazz rock selekcija bili su nešto neviđeno. Tamo je bio, mislim, i Miljenko Prohacka na kontrabasu. I zaista su bili nešto čemu smo se mi, u tom vrijeme mladi glazbenici, itekako divili. A onda smo doživjeli da tih par pjesama koje su bile već mega hitovi zapravo nama osiguraju da skoro da kažem ravnopravno ili možda i iznad toga napravimo sjajan koncert u kojem smo bez obzira što smo bili predgrupa zapravo napravili jedan divan provod svim ljudima koji su voljeli glazbu i došli vidjeti one koji su već etablirani kao sjajni glazbenici i nas koji da kažemo, koji smo obećavali. Ista stvar se nama ponovila, evo dodatak ovom odgovora na ovo pitanje je desila se u Sarajevu na koncertu u Skenderiji kada je Kornji grupa svirala svoj oproštajni koncert napuštajući karijeru, zapravo završavajući karijeru. Po kojoj duši, naravno, Kornji je bio Kovač, nedavno umro, ali bio je sjajan, bila je to isto jedna nevjerovatna kombinacija glazbenika, jer bilo dugme, bilo predgrupa. I kad smo odsvirali svojih četiri poznate i dvije, tri cover pjesme, da makar malo sviramo pred publikom, doživjeli smo ovacije i iza nastupa Kornje grupe smo četiri puta u krug odsvirali sve to što znamo. Te četiri pjesme. To je stvarno u to vrijeme bilo veliko nama veliko zadovoljstvo i potvrda da smo na nekom dobrom putu, da se bavimo dobrim poslom, ali prije svega svi smo u to vrijeme bili jako bliski jer smo imali zajednički strah od toga hoćemo li uspjeti ili ćemo postati luzeri jednog dana. Jel? Pa nas je ta želja i ta nada držala bliskima i jako smo uživali u svakoj sekundi svake pjesme na pozornici, procjenjujući istovremeno je li uspješno ili nije, je li uspješno ili nije. I to kao kada ptice krilima mašu, jel? Ovo je uspješno je kad dignu krila, jel? Nakon tih dva koncerta gdje smo poravnati bili sa glavnim glazbenicima tog vremena i to zaista sjajnim, bili smo uvjereni da ćemo onako u svojoj dječačkoj zamisli postati jednog dana uspješni, da ćemo srest puno dobrih ljudi, puno lijepih žena, da ćemo zaraditi nekog novca i da ćemo možda u životu moći računati da ćemo od glazbe živjeti za uvijek. Ne desi se to svakome, puno ljudi od glazbe mora odustati, pogotovo u malim društvima kako je naše, malobrojnim društvima. Ali eto ovi sretnici koji to uspiju, a ja sam jedan od njih, onda su vječito zahvalni za sve te lijepe prilike u kojima smo se nalazili.
od 74. godine pa evo sve do ove 2022. Hvala, reci. Ja neću duljiti, ja sam veliki fan tvojeg svijetog lika i djela je bilo Dumica. Imao sam suđeništva nekakvog, sa Gigi Jankelićom sam bio fakultetski friend i živio sam u Sarajevu i da ne kažem kako sam obožavatelj. I posle tvojeg odlaska za mene Dume, nije više to bilo što je to, nego ovako imam konkretno pitanje. Prezime Bebek, postoji jedna među nama rajom koji smo obožavatelji tebe i Dumeta, legenda da je u Klobuku baba Bebekuša koja je tvoja baba. Je li to tako ili nije? To je. Pa vi pitajte nešto pametnije. Ja moram priznat da godinama kroz karijeru nisam mogu rado pričati o svom porijeklu i to tu u knjizi tamo piše, jel? Ali ova nova vremena, jel, 30 godina nazad pa dalje, otvoreno pokazujem svoj ponos, što smo mi, Bebeci, iako smo se rasuli okolo po svijetu, moram reći, ne samo od Čila, Kanade i Amerike, nego i Turske, jel? Svi su bili ovoga vrijedni ljudi, sposobni trgovci, napravili svoje velike živote i karijere. A ja imam dvije babe, imao sam dvije babe. Jedna je baba iz Viteza, tamo kod Travnika. A druga baba od mame mama je bila iz Kraljeve Sutjeske, mjesto zove Srednje. No, prije toga, pošto je moj otac zapravo porijeklom, jel, iz Veljaka, ali samo porijeklom, rođen je u Konjicu, odrastao je živio u Vitezu, pa je stvorio mene u Sarajevo i ja svoje u Zagrebu. Dakle, na put Veljaka. I tako, svake godine, naravno, koristim priliku da u ljetne vrijeme, kada smo tu negdje u blizini na Jadranu, odemo prvo u Međugorje, pa onda odemo do Veljaka, do Kočuše i podsjetimo se da je nekad neko ko je to prezime nosio ili ga prvi ponio je porijeklom iz ovih krajeva i to je nekako meni prekrasno, lijepo i drago da sam baš u Širokom gdje o tome mogu pričat, jer ovdje ljude to ipak zanima. Mene zanima zašto nikada nije, recimo, snimljen spot za naš najveći hit, da je Sreće bilo. Da je Sreće bilo? Video spot. Nažalost, u onim dokumentnim vremenima koja su bila početku 90-ih, 80-ih, početku 90-ih, zapravo se negdje u hodu između Sarajeva i Zagreba neki materijali izgubili. Jedan od video spotova je bio i da je Sreće bilo, nažalost taj spot je izgubljen i nikad nismo mogli kucati na neka vrata da nekog pitamo, e, gdje je to, da je da kupimo, možda je neko to sakrio ko čeka da ja umrem, da onda to proda skupo. Ali kad vidiš, u Grecu i ekipi iz Kroacije rekao, napravili smo jednu verziju, jer tako, live snimke da bi se mogle emitirati. To je bilo naravno prije nego što smo snimali live koncerte na kojima je to sve snimljeno, to je Lesinski, to je Cibona, to je Spaladium Arena. Tako da, evo, spota nema, ali ima nas. Poštovanje, oprosti, ja imam pitanje, s obzirom da smo ja i kolega ovdje mladi glazbenici. Da li imate ikakav savjet za nekoga ko se upušta u svijet glazbe, na kakve bi stvari trebalo obratiti pozornost, čega bi se trebalo paziti? Mladi glazbenici. Pita ima li neki generalni savjet, tek su krenuli u glazbene vode, imaš li neki generalni savjet za njih?
Nešto sa seksom. Umjetnost inače, dakle ne samo u glazbi, niti kod nas rock and roll. Osnovno pravilo je biti zaljubljenik umjetnosti. I predate to je maksimalno cijeli život. Uvijek je glazba iznad svega, iznad ručka i večeri, iznad nogometne utakmice. Pa da kažem, i curi moraš reći, pričekajmo malo večera. Onda si dobio velike šanse, skoro da kažem 50%. Ostali 50% je pitanje sreće. Jedno pitanje, evo imam čast da poznam gospodina 30 godina, ove godine sam navršavam. Eto, surađivao smo nekim dobrim projektima. To da ne dođem, samo da pitam, kao Mostarca, mislim da se jedin iz Mostara. Jeste, jedin me tu. Se borisam, ali mislim, sve prisutni sam. Nisi ti iz Mostara, ti si iz Bune. Je li istina da ste za doći nove godine dolci? Na moje veliko zadovoljstvo, zaista, moja supruga koja je menadžer za pravo, jel? Ona je prihvatila ponudu koja je došla iz Mostara da Bebek i bend nastupa za doček nove godine u Mostaru. Sam putnik koji odgovara na sve pozive, ali uvijek imaš više poziva iz udaljenijih krajeva, tako da sam svake godine dvije obilazio Ameriku, Kanadu, Australiju, redovno. A pritom kad me zovu na stara, onda kaže, joj, prosti, baš taj termin ne mogu, ako ikako može neki drugi, onda kaže, joj, ne može, mi možemo samo tad, i ta prilika propadne. A kad propadne jedna prilika u godini, ne pojavlja se nova. Nova se može pojaviti opet za godinu, dvije, tri, i evo, toliko sam novih godina u životu odspio uvijek na raznim mjestima i presretan sam da ću evo napokon u Mostaru pjesmu. Posebno da to radi zato što i Mostar kao i svakista na kojima nastupam danas u ovo svoje seniorsko vrijeme moram reći da sam sretnik koji nastupa pred šarolikom publikom radnih generacija. Dakle, svi oni koji negdje na tavanu imaju džins, pa makar poderan, imaju priliku kad bebek dođe biti roker, makar tu jednu nož, pa se obuku, bez obzira što imaju 70, 60, 80 godina, što ja znam. Pritom imam naravno i srednju generaciju koja uvijek voli doći na koncert i vidjeti što ima novo. Ja sam sretnik kojega prati i srednja generacija. A zahvaljujući mom sinu Zvonimiru, koji se ljuti kad kažem Zvonimir zato što se on predstavlja kao Zvone. Dakle, zahvaljujući njemu, Bebek i Benz su dobili jedan veliki dio mlade publike i kad dođete u Mostar, budite sigurni da ćete vidjeti i one iz 7. decenije, ali i one od 17-18 godina. Bravo! Vidim tamo čošku Vladu Kreslina iz velikog slovenskog rock glazbenika. Vlado, molim te dođi ovdje, ovo je prilika da se ti Bebek upoznate. I samo da kažem da Vlado Kreslin predstavlja svoj autobiografski film u kinu Borat večeras u 20. Poslije će i zasvirat, možda će njih dvojica zajedno zapjevat, ali ovo je veliki trenutak. Drago mi je, dobro dan. Sjećam se da smo se sreli jednom, pa to smo se, ono, najmiliji mi je, kao što si rekao, kako se ovaj život dešava, jednom od pola četiri usred Ljubljane. Ti si išao sa svirke, ja sam išao sa svirke. To nas malo popričali i eto, sad smo tu. Sjajno je što je naš život glazbenika zapravo vezan uglavnom za noć, ali najviše uspjeha imaju oni koji ne prespavaju ni dan. Noć nakon pjevanja, nakon koncerta, nakon takvog zadovoljstva, sjajno je provesti vrijeme u društvu svojih prijatelja u gradu koji dolaziš. Puno prijatelja imam u Ljubljani i uopće u cijeloj Sloveniji i drago mi je da evo večeras
srećen čovjeka s kojim sam pio negdje u 4 sata ujutru. I dođe ćete piti 4 minuta.